Marko! Bude Marko. Što si me varala, što si me ljubila, što si me ljubila, što si me zavela, a sve si lagala. Ona cura garava, visoka i tanana, narav joj varljiva, lako zaljubljiva. Kaži mi garava, što si me varala, što si me ljubila, što si me ljubila, što si me zavela, a sve si lagala. Kaži mi garava, što si me varala, što si me ljubila, što si me ljubila, što si me zavela, a sve si lagala. Otkad me ljubila, boli u grudima, sa mnom pruži mi svoju ruku, podijeli radost i muku, ljubav je uvijek tvoj dom, svijetom je bijelim poći, a doma je uvijek doći, nikad ne zaboravi. Dobar dan i večer ti, na tvoj put išla sreća s tobom svud. Da vas čujemo, ajmo Green Gold, ajmo Hrvatske svjetske igre. Tamburaški sastav Djako. Dečki su sjajni, inače ovdje sviraju, dečki kad svirate, četvrtkom ili? Četvrtkom. Četvrtkom su inače svaki tjedan ovdje u Green Goldu i mogu vam reći da je ovak puno. Večeras će nas oni zabavljati, imaju sjajan repertoar, što ćete se uvjeriti naravno nakon onog službenog formalnog dijela u kojoj ćemo danas i završiti treće po redu Hrvatske svjetske igre i naravno ono što je najbitnije dodijeliti nagrade. Evo dozvolite mi na početku da vas sve lijepo pozdravim i da vam zaželim dobrodošlicu u Zagrebački Green Gold klub. Dobro večer svima, jesmo spremni za dodjelu nagrada. Za zlato, srebro, broncu. Da pronađemo najbolje. Nema pljeska, znači nismo spremni, onda sviramo. Proteklih nekoliko dana družili smo se na športskim borilištima diljem Zagreba. Evo ja ću iskoristiti prigodu u još jedanput se zahvaliti svim sudionicima koji su ove godine došli na treće svjetske igre, Hrvatske svjetske igre po redu iz otprilike 25 zemalja, jel tako? Preko 800 sportaša zajedno sa svojim prijateljima, obiteljima, ukupno preko 2500 ljudi bilo je u Zagrebu. Ja se nadam da smo bili dobri domaćini. Jesmo bili dobri domaćini?
Čestitam svima, nadam se da ste se dobro proveli ne samo u sportskim druženjima, nego i u onim zabavnim druženjima svake večeri. Bilo vam je, vjerujem, lijepo i u Roku, ali i u gradu. Nadam se da ste vidjeli nešto od Zagreba i da ćete nam se opet vratiti u ovaj lijepi grad. I ono što je najbitnije, da ste ostvarili rezultate kakve ste očekivali i iskreno se nadam da nije bilo nekih ozljeda. Evo, to od srca želim da ste svi zdravi kak ste došli, da se tako vratite zdravi svojim kućama. Čovjek koji je, rekli bi, alfa i omega, prvi čovjek hrvatskih svjetskih igara, ravnatelj igara je gospodin Željko Batarilo, pa ćemo ga zamoliti sada ovoga trenutka da nam se ovdje pridruži na pozornici, da vas sve lijepo pozdravi. Željko. Željko. Stepenice. Da. Evo, dragi mladi iz cijeloga svijeta, dragi sportaši, uvaženi gosti, što reći nakon ovih burnih 6 dana, evo došao je i zadnji dan, zadnja večer, koliko vidim, bit će ona iznimno lijepa, iznimno kvalitetna. Hrvatske svjetske igre treće po redu, kada gledam ove spotove, onda doista neko bi pomislio da je to jedno jako lijepo, veliko natjecanje i ono to doista jeste. Uz sve poteškoće s kojima smo se susreli tijekom organizacije, ipak, evo kao ravnatelj, usprkos kažem svim onim poteškoćama kojima smo i objektivno imali s obzirom na naš volunterizam i s obzirom na našu, rekao bih, nadobudnost, a ne toliko profesionalizam, treba biti otvoren i kazati da je tu bilo, jel tako, određenih poteškoća, ali ona naša ideja, jedan narod, jedno srce, je ovdje dolazila do punog izražaja i ja sam onda... I znate kako sam kazao, kada preko dana se ljutimo zašto ovaj ne igra, zašto nema ovdje ovoga ili onoga, nekako u rock kafeu, odnosno tamo u Roku, u akademiji, nekako se onda sve to lijepo izgladi, jel tako? Tako evo, to je onda uvijek lijepo za vidjeti, lijepo za čuti, da smo se družili ovih 6 dana, jako lijepo, da smo se upoznali i da je to u biti naša temeljna misija. Netko je danas i ovih dana lijepo govorio da nije došao u Zagreb iz udaljenih zemalja svijeta kako bi osvojio medalju, kako bi osvojio neko odličje. Ovdje su odličja i medalje uspomena jednoga lijepoga provoda, a nemaju toliko onaj sportski element, sportski zanos. Organizator ipak treba biti svjestan da je sport ovdje poveznica, sjajna poveznica za ono što smo imali ovih 6 dana. Nema nikakve sumnje da su Hrvatske svjetske igre sada otvorile vrata Hrvatskoj, jer gledajući medije, i njima posebno zahvaljujem, nema gotovo od lokalnih medija do nacionalnih koji nas nisu pratili i sasvim sigurno da je to jedna nova dimenzija Hrvatskih svjetskih igara. Svakako kao ravnatelj želim posebno zahvaliti svima onima koji su nam omogućili Hrvatske svjetske igre ovdje u Zagrebu. Prije svega velika hvala Državnom uredu za Hrvate izvan Republike Hrvatske sa gospođom predstojnicom Darijom Krstičević. Državni ured kao institucija kojim smo se utjecali, kojima smo od prvog dana imali otvorena vrata za sve naše prijedloge, za sve ono kako taj ured koji doista ima skrbiti o nama koji živimo vani se pokazao u jednom pravom svjetlu i gospođa Darija Krstičević od one pomoći od prvoga dana pa evo do zadnjega dana kad smo imali jednu sportsku ozljedu, kada je jedan mladić završio u bolnici, od toga raspona je bila s nama i evo ja bih molio doista jedan pljesak da je državni ured se pokazao u tom slučaju. Jer mi sada vani u svijetu ne moramo, kako mi to kažemo, obijati vrata 15 ministarstava.
pa koje je za nas zaduženo. Sada imamo evo Državni ured za Hrvate izvan Republike Hrvatske koji u tom segmentu posebice temeljem ovoga zakona o Hrvatima izvan Republike Hrvatske i svim smjernicama koje su u tom zakonu regulirane ima nam moguće pomoći u svim našim djelovanjima, a sport je ona temeljna odrednica kojim se oni djeluju. Dakako, ovdje uz Državni ured moram spomenuti naše krasne domaćine, grad Zagreb sa uvaženim gradonačelnikom gospodinom Bandićem je bio pravi domaćin i stoga jedan pljesak. Grad Zagreb, grad koji je organizirao europska i svjetska natjecanja, za njega su, rekao bih, u infrastrukturnom, u svakom drugom, ali ja bih još pomenuo onom ljudskom potencijalu najveći naš oslonac, jer smo sa uvaženim gradonačelnikom od samog početka, kada je već prije godinu, 2 dana na našoj konvenciji kazao možete krenuti u projekt Hrvatskih svjetskih igara ovdje u Zagrebu, pa do svih njegovih vrijednih djelatnika iz njegova ureda, da ih ovdje sada ne nabrajam kako ne bih nenamjerno nekoga izostavio, doista su nam bili ta spona između ovoga dijela organizacijskog odbora i grada kao domaćina. Nekako se na grad nastavlja i turistička zajednica grada Zagreba koja je evo prepoznala taj jedan veliki projekt sa uvaženom gospođom Martinom Bienenfeld, grad Zagreb, turistička zajednica grada Zagreba i dakako jedna institucija za koju ne trebamo posebno isticati je ona već pola stoljeća skrbi o Hrvatima izvan Hrvatske, Matica iseljenika koja je i ovaj puta ustupila nam prostor za naš ured. Uvijek smo tu bili dobrodošli i stoga evo posebna zahvala i uvaženom gospodinu Marinu Knezoviću, ravnatelju Hrvatske Matice iseljenika. Posebno mi je drago što smo u projekt uključili sportske organizacije, a Hrvatski olimpijski odbor kao krovna sportska organizacija je tu bila nama uvijek od pomoći. Uvaženi gospodin Mateša je bio i na prvim i na drugim, pa evo i na trećim igrama. Čuli smo krasan govor naše velike sportašice Danire Nakić koja je na otvaranju, pa bi evo Olimpijski odbor također pozdravio, jer sportska dimenzija, olimpijski duh je u našim igrama je velik. Evo, mogao bih sada neprestance nabrajati sve ove naše vrijedne sponzore, pokrovitelje, ovdje ćete ih sasvim sigurno vidjeti koji su to, ali uz sve ove pokrovitelje to su i sportski savezi, nema sporta u koje se oni nisu uključili i nisu nam pomogli. Nama kao organizatorima nismo im u najvećoj mogućoj mjeri mogli pratiti njihova nastojanja i njihov profesionalizam, pa smo mi kao organizatori tu bili manjkavi jer su oni očekivali nešto više, ali mi nismo to više jednostavno mogli dati i sasvim sigurno tu je ono što sam u uvodu govorio, ima prostora napredovati. I posebno, ali nikako ne na kraju, nego uvijek na početku, vi mladi koji ste došli iz tolikih krajeva zemlje, vi zaslužujete najveći pljesak. Jer kada neko dođe u Hrvatsku po prvi puta, kada dođe, evo moram to kazati i kao propust, dođe iz Angole i pliva 25 sekundi i završio je natjecanje, ali je oduševljen što je došao u Hrvatsku, onda je to doista jako vrijedno. Mi smo ovim projektom, ja uvijek kažem plemenitim projektom, da oduševimo mlade za jedan projekt koji će po prvi puta, ovdje su nam mnogi po prvi puta u Zagrebu, po prvi puta u Hrvatskoj. Koji to projekt, što to može ujediniti Hrvate u izvan domovinstvu i ove u Hrvatskoj, u Bosni i Hercegovini, da se ujedine? Vidite, to je Hrvatski svjetski kongres i to su Hrvatske svjetske igre koje imaju ovu jednu parolu, imaju jedan znak, a to je jedno srce.
I mi smo koji živimo vani u svijetu i vi koji ste ovdje, dragi mladi, mi smo jedno srce, jedan narod. I evo vidim već da mi govore da sam dug, stoga ću ja zaključiti. Vidimo se na Hrvatskim svjetskim igrama, ako Bog da, već 2017. Gradonačelnik je tu, sasvim sigurno će nam reći da smo i sada dobro došli. I evo, sve vas skupa pozdravljam, živjeli. A prije našeg gradonačelnika obratit će vam se ispred Državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske i gospodin Milan Bošnjak. Nažalost, gospođa Darija Krstičević nije mogla biti s nama večeras, ali gospodin Milan Bošnjak isto tako lijepo govori, pa dozvolite mu par riječi. Pozdravimo ga. Poštovane dame i gospodo, drage Hrvatice i Hrvati sa svih kontinenata. Veseli me što vas u ovoj prigodi mogu pozdraviti u ime Državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske, u ime predstojnice gospođe Darije Krstičević i u svoje osobno ime. Zbilja je ovaj tjedan brzo prošao. Još uvijek su nam živa sjećanja ponedjeljka, otvorenja igara, spektakla koji se dogodio na trgu Bana Jelačića, na središnjem trgu svih Hrvata. Nakon toga su slijedila brojna natjecanja. Slijedili su susreti, slijedili su različite aktivnosti koje su pridonijele tome da se vi međusobno bolje upoznate, da upoznate Zagreb, da upoznate svoje vršnjake i da stvorite osobni kontakt s domovinom vaših predaka. Veseli me što je u toj prigodi bilo mjesta i za susret pjesnika hrvatske izvan domovinske lirike, koji na svoj osobit način isto tako njeguju i razvijaju hrvatski identitet u cijelome svijetu. Strašno je važno to zajedništvo, strašno je važno da su na ovoj divnoj manifestaciji sudjelovali i mladi i stari i oni koji su često u Hrvatskoj i oni koji su prvi puta u Hrvatskoj i oni koji odlično govore hrvatski i oni koji ne govore hrvatski. Svi oni predstavljaju zajedničko, jedinstveno jedno hrvatsko nacionalno biće. Svi smo mi jedno. Ono što me u ovoj prilici zapravo najviše veseli i na što želim staviti naglasak, a s time ću i završiti da ne oduzimam vrijeme, je pozitivan duh. Je pozitivno gledanje na svijet, je osmijeh, je srce, je otvorenost, je snaga, je ljubav. Dakle, istina je da postoji puno toga što treba popraviti, da puno toga nije savršeno, da puno toga nije ni dobro, ali ako ne budemo imali pozitivnu usmjerenost, volju i snagu, teško ćemo mijenjati stvari. Naši mladi su imali osmijeh na licima, ja se nadam da će kad se sjete ovih igara i dalje imati osmijeh na licima. Državni ured za Hrvate izvan Republike Hrvatske i nadalje vam stoji na raspolaganju, javite nam se, tu smo zbog vas, a sada uživajte u ovoj divnoj večeri. Hvala vam lijepa. Posebno mi je zadovoljstvo najaviti i našeg gradonačelnika, gospodina Milana Bandića. Hvala Ljiljana. Dobro večer svima, ja ću kao i obično biti vrlo kratak. Dragi prijatelji, ja vas sve skupa lijepo pozdravljam.
hvala vam što ste ovih 6 dana proveli u glavnom gradu svih Hrvata. Pozdravljam vas u svoje ime i ime glavnog grada svih Hrvata. Drago mi je da ste ove godine na 3. igrama proveli 6 dana u Zagrebu i veseli me posebno što ću vam biti domaćin 2017. kao što reče ravnatelj, 12 dana u Zagrebu. Vaše 2017. da samo dođete, da vas Šito organizira i Batarelo, a sve ostalo je naše. I na koncu da parafraziram velikog hrvatskog sina Antuna Gustava Matoša. Dok je iseljene i domovinske Hrvatske, bit će hrvatskog srca i Hrvatske. Živjeli! Hvala lijepa gradonačelniku grada Zagreba, gospodinu Milanu Bandiću. Gospodin Bošnjak je spomenuo da smo naše druženje započeli u ponedjeljak jednim prekrasnim, spektakularnim programom na središnjem Zagrebačkom trgu. Evo ga, da se malo prisjetimo kako je to bilo. Svoju ruku, podijeli radost i muku, ljubav je uvijek tvoj dom. Svijetom je bijelim poći, a doma je uvijek doći, nikad ne zaboravi. Dobar dan i večer ti, sreća s tobom svud, zdravi i veseli, bili vi, u ljubavi živjeli. Široka su sinja mora, daleke su mirne luke, kada će u njih tvoj brod. Svijetom je bijelim poći, al doma je uvijek doći, nikad ne zaboravi. Dobar dan i večer ti, na tvoj put išla sreća s tobom svud. Kako smo se izložili u ponedjeljak, ovo je bila ujedno i himna Hrvatskih svjetskih igara. Nekako imam osjećaj, znate, da ona Kubertinova važno je sudjelovati, a ne pobijediti je sve manje prisutna u vrhunskom športu,
ali upravo na ovakvim amaterskim igrama dolazi do izražaja. Ja mislim da je svima vama, naravno lijepo je slatko pobijediti, ali mislim da je još ljepše bilo sudjelovati na ovim igrama. Ali možda naši sudionici nose neke druge pobjede, možda ljubavne, možda neke druge vrste sa sobom doma. U svakom slučaju želim da ponesete ona najljepša sjećanja i ona najljepša iskustva bez obzira na pobjedu i bez obzira koje ste mjesto osvojili. A ono što će neki zasigurno ponijeti sa sobom su medalje. Vrijeme je, dame i gospodo, da saznamo koji su to bili najbolji pojedinim sportovima. Lijepo ću vas zamoliti samo da dok mi dodjeljujemo priznanja za bočanje, da se polako pripreme i ekipe rukometa. Vidjet ćete kako to ide, sa ove strane ćete ulaziti, lijepo fino ovdje doći na pozornicu, ovdje će biti dodjela nagrada, odnosno priznanja i onda se isto tako spustiti i dolje. Dakle, krećemo sa bočanjem. Ljilja, ja ćemo se malo povući da ostavimo puno prostora više. Ja ću se isto malo pomaknuti. I zamolit ćemo našeg gradonačelnika, gospodina Milana Bandića, dođe ovdje na sredinu pozornice. On je taj koji će dodijeliti prva priznanja. Dame i gospodo, još jednom molim jedan veliki aplauz. Večeras ćete se bome napljeskati. Ako smo spremni, možemo krenuti. Ja mislim da možemo. Bočanje, parovi klasično. Brončana medalja Branko Gusić i Srećko Krapić. Lijepo ih molim da dođu na pozornicu. I molim vas lijepo da bočanje, ekipa bočanja, ako je tu, da se pripreme i dođite. Svi koji su dobitnici, koji su nešto osvojili u bočanju, neka dođu ovdje sa desne strane, vama sa lijeve strane pozornice. Branko i Srećko, gdje ste? Jesu tu? Nema ih. Jesu tu? Ajmo, brže. Idemo brzo, dečki. Neka se pripreme Ivan Dulibić i Tihomir Barišić, Kanada. Oni su također brončana medalja. Idemo, Branko Gusić i Srećko Krapić na pozornicu. Brončana medalja Ivan Dulibić i Tihomir Barišić iz Kanade. Molit ću lijepo također. Čestitamo. Ivan Dulibić i Tihomir Barišić, čestitajmo i njima. Ipak je to bronca koja odlazi u Kanadu. Bravo, dečki. A sada molim da se pripreme oni koji nose srebro. U stvari ne nose, srebro ostaje u Hrvatskoj. A to su Zoran Glavinić i Hrvoje Šimunović. Spremite se, dečki. Ajmo, dečki. Evo ih stižu Zoran Glavinić i Hrvoje Šimunović. Srebrna medalja, bočanje, parovi klasično. Nekako je slabi taj pljesak. Pa srebro je srebro. Zlato, Anton i Dejan Petković, Crna Gora. Ajmo jedan veliki aplauz. Bravo, pobjednici. A što ste vi sami? A poslali ste dečke doma, dečki su se umorili. Bočanje pojedinačno klasično, brončana medalja Zoran Glavinić, Hrvatska. A uskoro nam stiže i prva večerašnja dobitnica brončane medalje također. Iva Vlahek, je li tu Iva? Evo je, stiže. Iva. Bravo, Iva Vlahek, brončana medalja, ostaje u Hrvatskoj. Idemo pljesak za damu, ne budite škrti. Prva dama večeras na pozornici. Srebro. Srebro opet ide u Crnu Goru. Tako je, Anton Petković. I zlato. Pojedinačno zlato ostaje u Hrvatskoj, a prima ga Hrvoje Šimunović. Bravo, Hrvoje. Čestitke, idemo u kategoriju precizno izbijanje bulina. Brončana medalja, mlada dama koja je već bila ovdje na pozornici. Precizno oko, sigurna ruka, Iva Vlahek, Hrvatska. Čestitamo. Bravo, Iva. Brončana medalja ide ponovno u Crnu Goru, Dejan Petković.
Već 3 medalje, gospodin ima. Ali kako vidim i srebrna. Srebrna medalja Darko Slovnikar, također Crna Gora. I sve ide jednom čovjeku, zamislite ovo. Sva sreća, vidim da ima malo jači vrat, izdržat će. I zlato na posljedku ide Hrvoju Šimunoviću i on se oboružao večeras. Pogledajte koliko ih ima. Zahvaljujemo se gospodinu Milanu Bandiću što je dodijelio ove Hvala nagrade. gospodine gradonačelniče. I jesmo spremni za rukomet. Rukometaši, nadam se da ste tu u blizini. Nagrade vama dodjeljuje gospodin Milan Bošnjak, pa ga molimo da nam dođe na pozornicu. Prije toga, evo, stiže i naša mlada dama, hostesa, u stvari nije hostesa. One su danas ovdje ukras ovoga našega druženja, odjevene su u kreacije naše poznate etnodizajnerice Mine Petre. Molim vas jedan aplauz i za ove šarmantne mlade dame. A i za našu dizajnericu Minu Petru, koja je naravno večeras tu i koja ima prekrasnu kreaciju na sebi, možete svi vidjeti. Možete možda čak i kupiti ono što ima. Kategorija, u stvari šport, rukomet, idemo vidjeti ko je brončana ekipa. Brončana medalja. Brončana medalja. Dolaze nam iz, dame i gospodo, iz Austrije. 3. je mjesto, brončana medalja, Austrija. Tu su kod djevojaka. Djevojke medalje, djevojke. Evo ga, sad će gospodin Buzl za sve. Tako je, za sve bude uzeo gospodin. Bravo, Evo ga. Austrijanci, čestitajmo im. Srebrna medalja. Evo ga. A za dečke ne budete uzeli, vidi ga. Da, uzeo je samo za sebe. Sad ga pozovite i plaća rundu za sve vas jer vam je zaboravilo uzeti medalje. A srebro nam odlazi u Bosnu i Hercegovinu. Molit ću predstavnika rukometaša Bosne i Hercegovine da dođe na pozornicu ovdje. Bosna i Hercegovina, gdje ste? Rukometaši, Nema ih. jeste tu? Onda ćemo mi uzeti sve medalje. Ostavit ćemo sa strane, doći će. Možda su negdje u pozadini na šanku. Zlatna medalja, dame i gospodo, rukomet, najbolja ekipa Hrvatska. Molim predstavnika, evo ga, hrvatske ekipe da svečano preuzme svoju medalju, ali i medalju za cijelu svoju ekipu. Evo, to je bio rukomet. Rukomet. Brzo smo mi to odradili, a sad prelazimo na tekvando. Tekvando. Zamolit ću gospodina Anđelka Vučenika, glavnog tajnika Zagrebačkog tekvando saveza, da nam se pridruži ovdje na pozornici. Također jedan aplauz, molim. Ovdje imamo puno kategorija. Bome, dodijelit ćemo se, a i vi ćete se morat napljeskati. Krećemo, seniorke, 49, zlatna medalja, Matea Dujmović, Hrvatska. Čestitke, Matea. Mateje nema, ali zato prelazimo na seniorke 57. Andreja Begić i Ivana Đeko iz Bosne i Hercegovine. Andreja Begić, 2. mjesto. Bravo, Andreja. A vi ste Ivana. Ivana Đeko. Čestitajmo Ivani. Evo, ja ću samo zamoliti gospodina Anđelka da nas... Gospodin Anđelko, nemojte bježati od Ljiljane, tu mi stanite, malo bliže, tako. Ne, hvala, sada ću podijeliti medalje. Seniori, 68, to je vjerojatno kilaža, jel? Je. Mladen Kuliš, Hrvatska, 2. mjesto. A četvrto? Pardon, mjesto Ivan Letica, Bosna i Hercegovina. Možda je on tu. Ivan Letica, BiH. Ivan Letica, bravo Ivane. Pa onda imamo i 3. Tak je, ja sam zaboravio pogledati drugu stranu papira. Mato Petrović, Austrija. Ajmo, Austrijanci. Bravo, Mato.
A sad ti. Znam da on večeras ne bude plaćalo rundu sigurno, ne znam da... Tečkom, da bi mu se neko i zamjerio. Ok, sad sam ja. Mladen Kuliš, Hrvatska, drugo mjesto. Bravo, Mladene. Tako, s osmijehom. I prvo mjesto Gabriel Puklin ili Puklin. Puklin, Hrvatska. Tako je, Hrvatska. Bravo, Gabriel. E sad nam dolaze oni malo teži. Seniori, 80. 80. Treće mjesto Miran Dorževski, Bosna i Hercegovina. Gospodin Bravo, Miran. Mirane. A niste vi? Ovo Za nije njega. Miran. Predstavnik Mirana, BiH. dobro. Drugo mjesto, Franjo Gucić. Hrvatska. Jel ovo je Franjo? Kimni glavom. Je, Franjo je. I prvo mjesto, Juraj Stinčić iz Hrvatske. Bravo, Juraj. I sad oni najteži. Seniori plus 80, ne godina, nego kilograma. Treće mjesto. Teo Jergović, Bosna i Hercegovina. Teo, lijepo ću molit. Evo, predstavnik Bosne i Hercegovine uzima je za Teja. Onda ćete vi vjerojatno i za drugo mjesto, za Vedrana. Tako je, Vedran Čubela ili Cubela? Cubela. Može pljesak za drugo mjesto. Tako je, volim kad se plješće. I prvo mjesto isto ide u Bosnu i Hercegovinu, znači opet ide vama, jel tako? A ne, tu je! Evo ga, Damir Šunjić. Bravo, Damire. Nije, je. Trener, nije Damir. Trener. Ok, prelazimo na forme. Idemo krenuti sa kategorijom 2M juniori, jel? A, 2M juniori. To je, da, ja bih tako rekla, 2M juniori. Kako ide? Profesionalci? Da. Slušamo. To je natjecanje u tehnici. 2M juniori, Kristijan Miličević. Bosna i Hercegovina. Bosna i Hercegovina. Evo ide predstavnik Bosne i Hercegovine. Jednu skine, drugu stavi. Jednu skine, drugu stavi. Pa onda 3M juniori. Valentin Perić, Hrvatska. Bravo, Valentine. Nekako se slabo smješkaju, kao da nisu dobili medalje. Šta je ovo? Dečki, hrabro gore. E, sad idemo na dame ponovo. Juniorke. Sad će biti osmijeha. Znači, to je kategorija 3Ž juniorke. Žene, Ili dame. 3 žene, dame, juniorke. Četvrta, Nikolina Vučić, Hrvatska. Gdje je Nikolina? Nema Nikoline. Ima Nikoline? Stiže možda Nikolina? Ne. Ima li Antonije Zrno? Evo je. Bravo, Antonija. Drugo mjesto, Vinka Jurčević. A osmijeh Vinka? Tako. Prvo mjesto, Petra Orlović, BiH. Ruke u zrak, ajmo! Malo veselja. Čestitamo. Sljedeća kategorija je 1M Master. Marko Stanić, Hrvatska. Medalja. Marko je tu? Mato Stanić iz Hrvatske. Nema ga. Idemo dalje. 2M Master. 2M Master, kategorija Michel Mladina, Hrvatska. Neko će preuzeti, pretpostavljam, za njega, jel? Dobro. Pa onda 3M Master. Marijan- Marijan Fuček. Nema ni njega. Pa kako to? Pa gdje su ti sportaši koji trebaju slaviti večeras? Mi ćemo proslaviti za njih, jel tako? Zdravko Ferenčina, da li je on tu? Vi ste? Niste? I imamo zadnju kategoriju, 2M seniori u formama. Četvrto mjesto, Niko Brajdić, Hrvatska. Jel tu Niko? Niko Brajdić, nema ga.
Idemo dalje. Daniel Boban. Preuzet će, ali vi ćete preuzeti za Nikolu Brajdića. Za Brajdića, dobro. Daniel Boban, BiH, mislim da već znam ko će doći. Sad će se dečki izmjenjivati na pozornici. Ivan Šamec, Hrvatska, drugo mjesto. I prvo mjesto... Evo stiže nam Ivan. Evo ga. Bravo. I prvo mjesto... Boris Knezović iz Bosne i Hercegovine. Ima li Borisa? Nema ni Borisa. Ništa, nagradu će preuzeti netko drugi. A sada malo pjesme. Može? Zatvorili smo Taekwondo, jel tako? Molim vas jedan veliki aplauz za Taekwondoše, ovo je bila jedna od najvećih i najdužih kategorija. Slobodno plješćite, mi smo ovdje organizirali i rekli smo na šanku da pripreme jedno 3-4 vedra vode sa ledom. Tako da nakon pljeskanja možete slobodno doći malo ohladiti ruke i onda ponovno pljesak. Tamburaši, Djako, bend večeras ovdje sa vama, jedna pjesma samo malo zagrijavanja i onda nastavljamo dalje sa dodjelom nagrada. Ovi kasni noćni sati ne daju mi sna, pa sam tako umoran. Opet sam se nje sjetio kad sam bio sam, zbog toga sam sumoran. Svu noć su me proganjale stare ljubavi, neke prošle godine. Dobrom starom prijatelju rekao sam tada, našoj krčmi vodi me. Donesite dobrog vina, nek se zapjeva, nek se kući ne ide. A gitara neka svira, svjetla gasite, da se suze ne vide. Donesite dobrog vina, nek se zapjeva, nek se kući ne ide. A gitara neka svira, svjetla gasite, da se suze ne vide. Za nju. Neka ovi novi dani otjeraju sve moje misli nemirne. Nek me opet ove noći nježnim rukama druga žena dodirne. Svu noć su me proganjale stare ljubavi, neke prošle godine. Dobrom starom prijatelju rekao sam da našoj krčmi vodi me. Donesite dobrog vina, nek se zapjeva, nek se kući ne ide. A gitara neka svira, svjetla gasite, da se suze ne vide. Donesite dobrog vina, nek se zapjeva, nek se kući ne ide. A gitara neka svira, svjetla gasite, da se suze ne vide. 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 Hvala. Bravo tamburaši. Ima još? Ima. Nema. A ja sam mislila da će još. Suza neće biti, to znam. Ne, dečki će se sad malo ponovno odmoriti, to je bilo samo da napravimo malu pauzu i da ono čisto znate što vas čeka poslije kad dodijelimo nagrade. Fešta do jutra.
Jel da je? Samo se vi odmorite i pripremite za ono što slijedi. Evo ja imam Mi idemo jednu dalje. zamolbu naših fotografa. Kad dolazite gore, nemojte okrenuti leđa, nego pogledajte malo u publiku da vas oni mogu ovjekovječiti i da u toj fotografiji možete i sami uživati. Dakle, malo se obratite onima koji vas gledaju. A Ok. mi sad prelazimo na... Najvažniju stvar sporednu na svijetu. A to je... Nogomet. Jel tako? Nogomet. Nogometaši, jeste tu? Jeste tu. Bile Tu su 3 su. kategorije, mali nogomet veterani, mali nogomet i nogomet. Krenut ćemo sa nogometom, ja ću pozvati samo one koji će dodjeljivati priznanja, odnosno odličja. Biće to gospodin Damir Stipković, gospodin Ante Pavlović i gospodin Tomka Činari. Lijepo ih molim da dođe ovdje na pozornicu. Oni su se dogovorili ko će kome podijeliti i dodijeliti, pa ih lijepo molim da dođu na stage ovdje. Medalje su spremne. A mi krećemo sa nogometom. Ljiljo? Prvo ćemo dodijeliti brončanu medalju i to Sloveniji. Slovenija i brončana medalja. Gdje ste? Slovenija. Nogometaši, Slovenija. Ima, nema. Ima i tu su, evo ih. Idemo polako, imamo malo prostora ovdje, polako, imamo malo prostora ovdje, pa vas lijepo molim da budemo organizirani. Kako jedan dođe, tako drugi ode, jel? Ok. Malo se okrenite publici, dečki, zgodni ste, neka vas naši fotografi slikaju, tako je. Nemojte bježati s pozornice. Mlade dame sa medaljama, dođite ovdje, molim vas. Tu dođite sa medaljama, tako da gospodin ne mora ići skroz tamo, jel? Lijepo se okrenite ovako. Tako, odlično. Tako, super i to je puno bolje sada da se ne gužvamo. Ajmo dalje. Tu se stanite ovdje. Evo tu ispred, tako je. Ajmo, idemo dalje. Srebrna medalja odlazi Austriji. Bravo Austrija! Srebro ide u Austriju. Idemo, šta je s tim pljeskom? Pa to je srebro. Silvije, možeš doći, Bravo, molim te, do mene? dečki. Silvije. Nemojte okretati leđa od publike, gledajte u publiku da vas možemo fotografirati, molim vas, i ne sramite se. Zlatna medalja ide u Rumunjsku. Bravo, bravo zlatni dečki, bravo, tako je. Lijepo dođite da vas se fotografira, super, bravo. Zlato ide u Rumunjsku. Evo što je ekipa, pogledajte, svi zajedno, ste. čestitamo. Ajmo, idemo. Ajmo jedan aplauz. Medalje su gore, sad će dečki podijeliti. Zajednička fotografija. Dečki su, vidi se ko je prošao školu PR-a. Evo vidite. Zlatna medalja u nogometu. Idemo na sljedeću kategoriju, mali nogomet. Mali nogomet, da li smo spremni? Brončana medalja odlazi u Srbiju. Bravo, dečki. Tako se i vi lijepo nasmiješite i pogledajte naše fotografe. Evo, jedan po jedan, lijepo po svoju medalju. Srebrna medalja u malom nogometu osvojila je, dame i gospodo, Rumunjska. Jedan veliki aplauz. Molimo ekipu Rumunjske da dođu.
Evo ih opet, ali malo nogometna ekipa. Bravo, dečki. Veliki smiješak. I na posljedku zlatna medalja odlazi u Hrvatsko društvo Janjevo. Bravo! Zlato odlazi u Hrvatsko društvo Janjevo. Dobro. Jedan po jedan, lijepo, fino. Hvala lijepa, još jedan veliki aplauz za nogometaše, najpopularniji sport na svijetu. Mislim da je bilo vjerojatno i najviše gledatelja na tribinama. A sada prelazimo na plivanje. Molimo gospođu Daniru Bilić iz Hrvatskog olimpijskog odbora da nam se pridruži gore na pozornici kako bi dodijelila nagrade najboljim plivačima. I plivačicama. I plivačicama. Malo se stisnite ovdje. Je li gospođa Danira Evo, ovdje? Ide. Lijepo molimo gospođu Daniru da nam se pridruži ovdje na pozornici. A mi ćemo prvo dodijeliti nagrade plivačicama 50 metara slobodno. Treće mjesto osvojila je Marija Carmen Čipčić ili Cipcić Angola. Iz daleke Angole. Angola! Bravo, Marija! Bravo, Marija! Drugo mjesto osvojila je Margareta Jakovac, Australija. Bome, cure su se naputovale da bi došle do Hrvatske. Bome, ovo srebro daleko putuje. A zlato ostaje na kontinentu. Katarina Matić, prvo mjesto. Njemačka. Katarina Matić. Da li je s nama Katarina? Ili Ako će nije, netko preuzeti nagradu za nju? Ako nije, mi idemo u mušku kategoriju, plivači 50 metara slobodno. Treće mjesto osvojio je Anton Cankar, Crna Gora. Anton ovdje. Predstavnik će uzeti. Dobro. Drugo mjesto osvojio je Marin Čipčić, Angola. Još jedna medalja ide u Angolu, bravo. To su brat i sestra, jel tako? Bravo, i ova medalja će daleko putovati, doista zaslužuju pljesak. Bravo. A zlato ponovno ostaje na europskom kontinentu. Josip Čulina, Njemačka, zlatna medalja, prvo mjesto. Čestitke. Josip Čulina, gdje je zlatni Josip Čulina? Je li tu negdje? Nema ni njega. Dobro. Jel tu nije? Zahvaljujemo puno. Zahvaljujemo gospođi Daniri. Hvala lijepa. Mi idemo na sljedeći šport. Stolni tenis. Pridružit će nam se na pozornici gospodine Renato Čengić, direktor Hrvatskog stolno-teniskog saveza. Lijepo ga molim da dođe na pozornicu. Gospodin Renato Čengić, jel tu? Evo stiže. Super. I dok on dođe gore, htjela sam reći, mi idemo na treće mjesto, a to je Ilija Grgić, Hrvatska. Ilija Grgić, Hrvatska. Ilija, da li si tu, Ilija? Treće mjesto. Lovro Zovko. Također Hrvatska dijele ne medalju, ali mjesto. Drugo mjesto, evo da podijelimo brončana odličja. Drugo mjesto osvojio je Filip Borovnjak, Hrvatska. Dakle, govorimo o stolnom tenisu, muški pojedinačno do 35 godina. Filip Borovnjak, srebro. I prvo mjesto Marko Gabrić, Srbija.
Ne, gospodin Čengić, kam bi vi? Ne, vi ostajete, Vi ostajete. Imamo mi još. Muški parovi do 35 godina. Dijan Kučera i Martin Gojun. Tako je, treće mjesto. Treće mjesto dijele sa ekipom Tomislav Fot i Luka Jurić. Također neka se pripreme, to je još jedna bronca. Jesmo ubrzali? Čestitke, fotka i aplauz, naravno. Možemo na srebro? Možemo. Marko Gabrić, Valentin Kolačko. Bravo Marko i Valentine. To su mlade snage. I prvo mjesto Kategorija muški parovi do 35 godina. Lovro Zovko i Filip Borovnjak. Bravo Lovro. Njemu samo reket, vidiš kak ide gore. Idemo dalje. Muški pojedinačno od 35 godina. Treće mjesto. Dijele Darko Podkrajšek, Hrvatska i Stanislav Lošić, Hrvatska. Jedan aplauz molimo. Drugo mjesto. Drugo mjesto Daniel Rezić. Daniel Rezić, tu je. Švicarska, naravno Švicarska. Pljesak za drugo mjesto i Švicarsku. I prvo mjesto dobit će, odnosno osvojio je Nebojša Gabrić. Srbija. Čestitke. Prelazimo na muške parove od 35 godina. Treće mjesto dijele prvi par Ante Krajinović, Šime Zupan. Ante i Šime, di ste? Ante i Šime, nema ih. A zaglavili malo? A Stanislav Lošić i Darko Podkrajšek, evo Oni ih, su tu. oni su tu. Bravo dečki, još jedna medalja. Jel stigo Ante ili Šime? Ante stigo. došao, A di ti je? Ante, a di je Šime? A di je Šime? Ajmo jedan pljesak za Antu. Šime Aj, otišao. Šimu. Ajmo. Jesam rekla da su dečki zaglavili. Ja sam mislio krenula je sezona, dečki otišli dole, nema više. Samo ne na glavu, dečki. Drugo mjesto Mirko Radman, Marinko Rajić. Čestitka je. Mirko i Marinko. Bravo Mirko, bravo Marinko. I prvo mjesto, dame i gospodo, Nebojša Gabrić i Daniel Rezić. muški parovi od 35 godina, zlato. Zlato, zlato, zlato. Zlatni dečki. Skromno su dignuli rukice. Da ne bi ispalo samo da je stolni tenis muški sport, jel? Da. Imamo i dame. Bravo dečki, a sada ćemo malo o djevojkama podijeliti cure pojedinačno do 35 godina. Paola Balder, drugo mjesto. Paola Balder, Hrvatska. Za nju će preuzeti netko. Nema je. I prvo mjesto Hana Kroižli, I Žil. Kroižil. Jel je? Hana tu? Ana, nema je. Isto.
Kasno je. Nema, cure su dobro, sportašice, dobro. nema tu više za Afrikanci. Hvala lijepa. Hvala lijepa gospodinu Čengiću, to je Hvala, to. to bi bilo to. E sada, dame i gospodo, još jedna velika kategorija. A Zato što će je između ostaloga predstaviti, ali i vrijedne nagrade dodijeliti jedan od hrvatskih najtrofejnijih istosportaša, bivši svjetski prvak, gospodin Vjekoslav Šafranić, kategorija karate. Dame i gospodo, molim jedan veliki aplauz. To je naša legenda, niste se baš proslavili. Da čujemo pljesak. Tako se plješće. Treće mjesto u karateu Aksel Kuljiš iz Čilea. Bravo Čile! Bravo Čile! Bravo Aksel! Drugo mjesto Luka Požgaj. Drugo mjesto Luka Požgaj, nema ga. Ja ću uzeti srebro, može? Pazi da te ne bi samo pozvali u ring, znaš, da opravdaš srebro. Ništa, onda ćemo vidjeti da li ima zlata. Domagoj Rukavec, Hrvatska. Zlatna medalja, Domagoj. Domagoj Rukavec, bravo, zlatni dečko. I zahvalit ćemo se gospodinu Šafraniću što je dodijelio nagrade. Hvala vam lijepa. Sljedeća športska disciplina. Sada prelazimo na odbojku dvoransku za žene. Moje dame, pripremite se. A nagrade će dodijeliti gospodin Željko Batarilo. I jednu od nagrada će dodijeliti nešto malo kasnije gospodin Goran Strniša, koordinator za nizozemsku ekipu. Ali krenemo redom. Evo, zamolit ćemo ga da i on dođe na pozornicu. Prije toga idemo pogledati tko je bio najbolji u dvoranskoj odbojci za žene. Treće mjesto osvojila je ekipa iz Austrije. Bravo Austrija. Bravo djevojke. Cure stižu. Ajmo momci, pogledajte kako su zgodne. Pljesak, pljesak. Djevojke, okrenite se da vas se može fotografirati. Djevojke, nakon toga možete sve lijepo fino dole ovdje ispred pozornice. Jedan lijepi snimak za, evo, fotoreportere ovdje. Čestitke još jedanput. Treće mjesto, Austrija. Hvala lijepa djevojkama. Drugo mjesto, dvoranska odbojka žene, osvojila je ekipa Zagrebačka nadbiskupija. Bravo djevojke. Drugo mjesto, Zagrebačka nadbiskupija. Imamo medalje, puno ih je. Bravo djevojke. Mlade dame, nemojte odmah pobjeći sa pozornice, dajte da napravimo jednu zajedničku fotografiju. I stigli smo do prvog mjesta. Neka se pripremi ekipa. Evo jedna zajednička fotografija. Već su spremne, već su tu. Bravo djevojke, idemo Hrvatice, penjite se gore po svoje zlato. Hrvatska je osvojila prvo mjesto u dvoranskoj odbojci. Bravo djevojke. Idemo pljesak za zlato. Hrvatska ekipa je osvojila zlato i zlato ostaje u Hrvatskoj. Ma samo nešto da kažem, evo pripala me čast ovim odbojkašicama dodjeljivati medalje.
One su u domu, evo ovo je krasna kadetska, čini mi se, reprezentacija Hrvatske, u domu Stjepan Radić bile su nam ovako atraktivnije, pa molim još jedan pljesak za njih. Ja sam već mislio sam Željko da ćete reći da su bile najmirnije. Neka se polako pripreme dobitnici odličja odbojke na pijesku. Prvo muškarci, a onda i žene. Neka dođu tu u blizini pozornice. Odbojka na pijesku, vi ste spremni. Super. Mlade dame, molim vas isto zajednička fotografija ovdje, čiji se dodijele nagrade. Evo još malo, ima puno djevojaka. Ovo je jedna ekipa koja je imala mogućnost velike izmjene, koliko vidim. Kad god se neko umorio, sam digne ruku. Prvo mjesto, zlatna medalja Hrvatska, govorimo o dvoranskoj odbojci. Gospodin Goran Striniša, jel tu negdje? Gorane? Di je Goran? Je, dobro, neka onda i on dođe kasnije na pozornicu. Ajmo, dođite malo bliže, tamo smo se svi nagurali. Zajednička fotografija. I jedan veliki aplauz. Ajmo Green Gold, ajmo Hrvatske svjetske igre. Idemo, fair play. Hvala lijepa. Prelazimo na sljedeću kategoriju. Odbojka na pijesku. Ali pojedinačno, jel? Tako je. Treće mjesto u muškoj kategoriji Mislav Matišić. Hrvatska i Santiago Moreira, Argentina. Argentina. Bravo. Ja bi se sad trebao spustiti među ove sve tamo mlade dame i pitati čime su zaslužili dečki ovak veliki aplauz. Bravo, raspjevani dečki, to se traži. Srebrna medalja Damir Paleka, Hrvatska, Mario Štrbac, Nizozemska. Bravo Mario, bravo Damir. Dečki, posložite se. Jedna zajednička fotka. Prvo mjesto. Čestitke još jednom. Prvo mjesto Grga Trimčevski i Ratko Tomljanović. Hrvatska. Zlato. Ovo nije ni Grga, a nije ni Ratko. Mi je upitnik uskličnik. Mi ne znamo to su šta se njihove tu cure, događa. vjerojatno, jel? Otprilike, djevojčice. Ok, Ništa, uglavnom, čestitajmo. otišle u prave ruke. Dajte jedan aplauz i za njih. A sada idemo malo prema damama. Odbojka na pijesku. Dame, treće mjesto. Doris Jerković, Austrija ili Australija. Može biti jedno i drugo. Mirna Vrdoljak. Austrija. Mirna i Doris. Bravo Mirna i Doris. Srebrna medalja. Zašto sad niste tako glasni?
Drugo mjesto Maja Roško i Maja Majić, Hrvatska. Aha, to su ove djevojčice što su primile za svoje Šta su dečke. maznule da. medalju, jel' dečkima? Čestitke još jednom i zlato. Zlato ide u ruke Nives Cota i Valentina Vrbanc. I opet one. One se švercaju, ništa. Ja moram vas Ali pitati, cure. zaslužuju pljesak. Molim vas, cure, kako se vi u stvari zovete? Jeste vi uopće igrale? Jeste. Više nema, Nema neće više. više doći. Gospodin Željko, slobodni ste. I vi ste isto slobodni. Idemo mi sad malo u visine. Košarka. Košarka. Košarka, na pozornici će nam se pridružiti gospođa Mirjana Brkljačić, glavni tajnik Košarkaškog saveza Zagreba. Lijepo molim da dođe ovdje na pozornicu. Ona je ta koja će dijeliti odličja za ekipe košarkaške i to u kategoriji žene i kategoriji muškarci. Gospođa Brkljačić tu negdje? Je? Nije? Ide? Evo ga, sjajno. Nisu vas pustili, jel da? Nisu vas prepoznali. Ok, dakle prvo muške ekipe. Košarka. Treće mjesto ide u Njemačku. Njemačka ekipa. Dečki. Oni nisu glasni kao odbojkaši. Oni ne znaju galamit, oni su Čuj, znaš u čem je stvar? Odbojkaši su pristojni. igrali bez majci, a košarkaši su igrali s majcama, ne? Tak da, haha, gle. Mislite li vi malo za galami, dečki? Ne, ništa, nema pozdrava. Sabo glavni kapetan Aha. pozdravio, Aha, prvo dobro. posložio ekipu, jesu svi s odličjima. Evo ga, spremni? Imaju glasa, je! Brončana Bravo, medalja, Njemačka. dečki, hvala lijepa. Evo jedno zajedničko fotografiranje. Molit ću lijepo da se njemačka ekipa broj 2 pripremi, jer to je ekipa koja je osvojila također, mislim njemačka također ekipa iz Njemačke, srebro. Još jedna ekipa. Ja mislim da je to isto, ne? Oni su osvojili i broncu i srebro, jel tako? Jesu li? Dečki zbunje, aha, idu ponovno. Je, ajmo pljesak, znači i bronca i srebro. Dobro ste to izveli. Sve ste nas zavarali. Jel pričate vi hrvatski, dečki? Kužite? Kužimo. Pa dajte im čestitajte. I bronca i srebro idu u Njemačku. Bravo, dečki. Da vidimo sada što je glavni odlučio, kako ćete sad pozdraviti. Ovo mora biti malo drugačiji pozdrav, jel? Dečki su spremni. Sve medalje, jesmo podijelili? Drugo Cure, mjesto cure, da. cure. Djevojke ne odlazite, djevojke. Djevojke su se izgubile među ovim instrumentima tamo, ali dobre, dečki sve je prošlo ok. Instrumenti su na mjestu, pedale nisu stisnuli ni Mi jednu. ne znamo što se sad sprema. Urnebes. Bravo. Bravo, dečki. Na osvojenom srebru čestitamo.
I prvo mjesto ostaje, ako tako smijem reći, u Zagrebu. Zagreb! Gdje je zagrebačka ekipa? Prvo mjesto, zlato, košaka, Zagreb. Ajmo dečki, di smo? Di su domaćini? Bravo Zagrebe! Zamolili su nas momci da idemo s njima jer je samo njih dvojica. Dajte im podršku, aplauz! Zaslužili su! Tako je, zaslužili su. Bravo, zlatni zagrebački dečki. Hvala lijepa. Idemo vidjeti ko je najbolji u ženskoj košarci. Drugo mjesto osvojila je ekipa Njemačke. Di su dame košakašice? Djevojke iz Njemačke. Idemo. Po svoje medalje. Bravo Njemačka. Zapravo to je meni tako glupo, stalno vičem Njemačka, pa to je sve Hrvatska, to su sve Hrvatice. Jel' tako? Bravo Hrvatice iz Njemačke. Smiješak. I prvo mjesto u košarci žene osvojila ekipa. Opet ostaje u Zagrebu, kako to? Najbolje, Bravo, vjerojatno najviše. Zagrebčanke. Sad kad se zađu dvije samo. Ne, ima ih puno. Bravo Zagrebčanke, koliko vas ima, da vas vidimo, zlatne zagrebačke cure. Bravo djevojke. Jel naš gradonačelnik tu da ovo vidi? Nadam se da je. Čestitamo cure. Zajednička fotka. Vraćate se doma večeras sa zlatom oko vrata. Jedan Djevojke, aplauz, molim smiješak, vas još. djevojke. Hvala lijepa cure. Sad ćemo napraviti samo malu nadoknadu. Dogovor kod zajedničkog fotkanja. Zamolit ću gospodina Franju Pavića, koji tako onako mora dodijeliti nagrade u sljedećoj kategoriji, da dođe na pozornicu ovdje i dodijeli one nagrade, odnosno odličja koje nismo podijelili. Mislim da je to za plivanje bilo Josip Čulina, Njemačka, i Katarina Matić, ako se ne varam, zlato. Jedno i drugo nismo podijelili, nisu bili ovdje. U međuvremenu su stigli, jel tako? Jesu stigli plivači? Molit ću lijepo plivači na podij. Gdje su plivači? Josip Čulina, ako se ne varam, i Katarina Matić, dakle prva mjesta, evo ih, molim vas. Evo ih, stižu. Prvo mjesto zlato, 50 metara slobodno. Plivači i plivačice, evo ga. A sad jedan okret za fotografiju, tako je. Hvala lijepa. Čestitke još jedanput na osvojenom zlatu. Za gospođu? Za plivačicu? Rekli smo, za Katarinu Matić, rekli smo. Katarina Kako Matić. niste čuli? Pa tako smo glasni. Dobre, Franjo, puno hvala, evo ga. Pa, nije pala pusa, sve je okej. Stigli su nam sa malim zakrašnjenjem i mali nogomet veterani. Franjo, pa ćemo dodijeliti prije nego što krenemo dalje i za mali nogomet veterani. Brončana medalja. Mali nogomet veterani, jeste mi tu? Silvija, ekipa veterana tu, mali nogomet. Jesu? Treće mjesto, brončana medalja, Hrvatska svećenička reprezentacija. Evo ih stižu.
Molim jedan veliki aplauz. Dečki su svi preko 25+, to su veterani. Znači, kategorija mali nogomet, veterani. Brončana medalja, Hrvatska svećenička reprezentacija. Srebrnu medalju. Srebrna medalja, mali nogomet veterani, osvojila je Australija. Veliki aplauz za Australce i molit ću lijepo ekipu veterana da dođe po svoja odličja. Evo vidi se da su veterani, malo duža kosa, prorijeđena, lagano trbuščići već iskočili, pravi veterani, malo nogometni. Australija, dame i gospodo, srebro. Jako su sretni što si to rekao. Bravo, dečki. To su pravi dečki. Šime. Opet nema Šime. Kako to uvijek fali Šime? Jedan aplauz i dame i gospodo, mali nogomet veterani, da vidimo ko je dobio zlatnu medalju. Uvijek fali Šime, neki Šime. Ekipa Bosne i Hercegovine, zlatna medalja. Veliki aplauz. Zlatna medalja odlazi u susjednu na Bosnu i Hercegovinu. Evo, predstavnik, jedan aplauz. Molim vas, još jedan aplauz za njih. Zlato. Još su nam ostala dva športa. Još su nam ostala dva športa. Gospodin Franjo Pavić, zamolit ću ga da se vrati na pozornicu ovdje. On je taj koji će dodijeliti odličja u tenisu. I tu imamo dosta kategorija, pa vas molim da budemo brzi. Kaj ste se umorili? Kaj ste se umorili? Onda dobro. Budite se umorili, idemo na posao. Tenis, žene, 30 godina. Treće mjesto dijele Lozanovska Aleksandra Makedonija i Duplančić Dina Hrvatska. Djevojčice, gdje ste? Bronca. Nema ih. Uzet ću ih ja. Idemo dalje. Drugo mjesto, Sirovina Ana, Austrija. Ana nije tu. I prvo mjesto Kovačević Romina, Hrvatska. Romina, je li tu? Romina Kovačević. Romana, pardon. Romana Kovačević. Kovačić Romana. Romana. Nema je. Romane nema. Idemo dalje. Žene 45 godina. Da vidimo ko je najbolji u toj kategoriji. Belamarić Vesna. Vjerojatno broncu dijele Belamarić Vesna i Kolar Majda, jel? Majda, Austrija. Ima ih, nema ih, djevojke. Sigurno su momke našle i negdje se zabavljaju. Drugo 100%. mjesto Rajačić Jasna. Jasna Rajačić, je li tu? Evo ga. I prvo mjesto Šašak Renata. Renata, zlatna Renata, jesi tu? Renate nema. Uzet ćemo mi. Idemo na muške kategorije. Do muškarci 30 godina. Babić Goleš Mario. Jel ovdje Babić Goleš Mario. Lijepo molim po svoju medalju. Nema ga. Idemo dalje. Ric Krešimir, Hrvatska. Krešimir, nema ga. Idemo dalje. Ungar Daniel, Hrvatska. Srebro. Nema ga. Prvo mjesto. Franjo Raspudić, Hrvatska. Nema ga. Franjo. Nema ga. Jel tu Franjo? Svi su u Umagu. Da.
Uživaju u umagu, dobro, idemo dalje. Muškarci 30 plus godina. Tako je, to je zanimljiva, to je prava kategorija. To je prava kategorija. Tomislav Klarić, Australija, 4. mjesto. Australija. Naš Hrvat iz Australije, tako se to kaže. Klarić Tomislav, bravo Tomislave. Bronca ide u ruke i Marija Lovrića. Mario Lovrić. Mario Lovrić nije tu. Domaćin pa ga nema. Srebro, Strašno. Nakić Neven. Hrvatska, nema ni njega. Idemo dalje. Prvo mjesto, Mladen Častek. Nema ni njega. Idemo plesat. Muškarci, 40 godina. Oni su možda tu. Kristijan Krasnić. Kristijan Krasnić. Ja znam Kristijana Krasnića, ali to nije taj. Nema ga. Bude preuzet gospon, medalje. 3. mjesto Glasnović Danijel. Danijel Glasnović, tu Danijel. Vi ste Glasnović. A to su vaši dečki, znači uzet ćete sve medalje. Marin Galić je Ma isto vaš. bravo. Sve, I Marin je sve. vaš. Wow. I Andrić Nenad, isto vaš. On je od suseda, jel? On je Bosna i Hercegovina, ali on je isto naš. Jel Sused, tako? dobro sam rekao, sused. On je isto naš. Nenad Jandrić, jel? Neno, jesmo tu? Neno. Nenad Jandrić, gdje je Nenad Jandrić? Nema ga. Muškarci 45 godina. Jugec Ivica. Ajmo Jugec, gospodin Ivica, jeste vi? Jedna lijepa medalja vas čeka. Jeste to vi, jeste? Je. Glavom i bradom, dobro je. Bronca, Ante Marić. Ante! javi se. Evo ga Ante stiže. Jel je Ante? Nije Ante. Ni on, ni Ante. A ja mu pjevam. Ajme, strašno. Srebro, Ivica Jerbić. A to je on. To je on. Srebro došlo uzet i broncu. I Hrvati Sjedinjenih Američkih Država. Miren Ivanković, zlato. Miren, where are you, Miren? Jel ide? Jel to on? Je. Evo ga. Jel priča hrvatski? Jel razumije Miren hrvatski? No. Do you speak Croatian or not? Yes. Ja. Kind of. Do you speak Croatian? Yes. Can you say something on Croatian, please? Bog Hrvati! Wow, koji naglasak. To je to. Bravo. Muškarci, 50 godina. Kategorija, jel? Tako je. Pavić Vlatko, 4. mjesto, Danska. Nema ga. A ovo mu je brat, rođeni. Njegov rođeni brat, pa evo možemo i njemu čestitati. Bravo, to je znači Danska. 4. mjesto ide u Dansku. Bronca. 3. mjesto. Bronca Miro Čurković, Hrvatska. Ima Mire, nema Mire. Ovo nije Miro. Nije, dolazi ponovo zastupnik. Njegovi dečki. I Cvjetić Nenad, uzet ćete i za njega, jel? A ne, Cvjetić Nenad je tu, pardon. Srebro Cvjetić Nenad. Jeste vi Nenad? Nije, vi ste Nenad, je. Zlato, muškarci 50. Pobjednik. 1. mjesto Ivo Beliš iz susjedne nam Slovenije. Ivo Beliš, prvak. Nema ga. Ništa, idemo dalje. Muškarci 55 godina. 4. mjesto Habek Krešo, Hrvatska. Krešo Habek. Eto ga. Ali će se izgubit kilice, gospon, jel? Ovim trčećim korakom. Evo još malo pa smo gotovi. Vladimir Deželić, Hrvatska. Evo ga opet. Mirko Babić, Hrvatska, uzmite iza njega. Mirko Babić, nema ni Mirka. Evo ga, tu je Mirko. Bravo Mirko. Bravo Mirko, ajmo pljesak, Mirko je tu.
I Kaj mu žena rekla? Radilo u Green Goldu u 10:30. Prvo mjesto, Lukić Mladen, Hrvatska. Vi ste... A vi Pute ste... za njega. Može. Njega žena nije pustila, dobro. Idemo dečki 60. Dečki 60. Polako ulazimo u onu kategoriju zlatnih godina. To su zlatni dečki. Idemo, Borošak Branko, Hrvatska. Di je Borošak Branko? Nema ga i on je otišel doma spat. Treće mjesto, Aliti Rušit. Nema. Odnosno, Ima, bronca. nema. Možda je Boro tu? Srebro, Dakić Boro. Je li Boro tu? Nije. Je. Nema, nije Ne. ovo nije Boro. Evo, ne, nije, ne. ali bude uzeo, Ovo gospod. nije Boro, ja sam Bude. zapamtila. Gospodine Prestan. I prvo mjesto, Zlatko Blagaj. Hrvatska. Je li ovo gospod Zlatko? Je, gospod Zlatko. Ajmo pljesak za gospodina Zlatka. On je tu. Prvo mjesto. Čestitamo. Evo još malo pa onda plešemo. Svi plešemo uz naše tamburaše i veselimo se do jutra. Sad ide, dame i gospodo, najzanimljivija kategorija. Tenis, muškarci 65 godina. Znate kako se igra tenis? Jedan gem, nakon toga pivica 15 minuta. Pa se vraćamo na teren, pa drugi gem, pa pivica 15 minuta. Jel tak? Je. Pauza. Damir Bošković, četvrto mjesto. Hrvatska. A opet isti gospon. Pa kaj vama nije dosadilo dolaziti gore, nije? Ne, gospon sutra radi roštilj, svi dolaze kod njega po medalju. Ima li Petra Mirića? Ako nema, nemojte ići dole. Ima li Petra? Petar Mirić? U Umagu. Ništa, nema ga. Pero Klajić, srebro. Pero Klajić. A za Prijatelj Petra? će Aha, preuzeti, dobro. prijatelj, pardon, prijatelj, dobro. I srebro, to je srebro, dakle Pero Klajić. I zlato. Zlato, Vanja Mrazovac. Mrazovac. 0, nema. Eto, nema Hvala ni lijepa. njega. Jesmo mi Za Vanju. konačno gotovi? Jesu sve Nismo. nagrade podijeljene? Atletiku Jesu još sve imamo. medalje otišle? Nisu? Još imamo posljednju kategoriju atletiku. Zamolit ćemo gospodina Marina Knezovića da nam se pridruži ovdje. A ja mogu Ravnatelja, ti si slobodna. ići. Ja U stvari molim ne. jedan pljesak za mene. Dajte jedan aplauz za ovu mladu šarmantnu damu Ljiljanu. Ljilja, hvala ti lijepa. Mikrofon ćemo staviti, evo tu će ga kolega preuzeti. Evo, stavite ga tu negdje. Onda molim gospodina, ne znam, Ivana Rora. Evo, Ivana Rora će doći ovdje i podijeliti nagrade u atletici. Cross, 6 km žene. Treće mjesto, Katarina Glavinić. Katarina ovdje. Srebro, Ivana Marija Varela. Ivana Marija Varela iz Argentine. Jel tu? Evo je. Cross, 6 km srebro. Vrijeme je 25:35. Mlada dama je stigla iz daleke Argentine. Čestitamo. I zlato, kroz 6 km, vrijeme 24:04, Jelena Pećina. Jelena nam dolazi iz Njemačke, jedan veliki aplauz. I zadnja kategorija, muškarci kroz 6 km su trčali. Ja sam očekivao da će barem malo produžiti za koji kilometar, više. Miren Ivanković, bronca, treće mjesto iz Sjedinjenih Američkih Država. Igra tenis, kao što vidimo, ali i trči cross. Svestran momak. Čestitamo. Bronca. Srebro, David Perzić. Slovenija.
I ostao nam je još kroz, naravno, 6 km zlato, najbrži s najboljim vremenom 18.56 iz Hrvatske, Ivan Pikunić. Ivan tu, neka dođe po svoje zlato. Ivan, nema ga. Dame i gospodo, došli smo do kraja što se tiče dijeljenja odličja. Imamo još nekoliko zahvala. Prije toga molim jedan veliki aplauz, tamburaški bend Djako u nastavku. Traži se Nikolina Kuzmar, ako je tu neka se javi. Mlada dama iz Kanade, Nikolina Kuzmar, traže ju. Ako je tu, neka dođe do pozornice jer ju ne možemo naći. Hvala. Svake noći Boga za te molim, pivajući kamenu i drači. Kroacijo, kamater te volim, umorna si, samo mi ne plači. Sve ću pisme pokloniti tebi, sve đardine neka mi te kite. Kroacijo, iz duše te ljubim, ja te volim ka imati dite. Kroacijo, iz duše te ljubim, ja te volim ka imati dite. Još se sjećam oni riči što mi uvijek priča čača. Nemoj sine nikud ići, tvoje kamen, maslina i drača. Nek te rani korak kruha, kapja vina, zrno soli. Nek ti kući bude stina, al Hrvatsku sine voli. Hvala lijepa. Pisme će ti pivati slavuji, svirat će ti moje mandoline. Svaku stopu ove zemlje ljubi, kad odrasteš, voljeni moj sine. Svaku stopu ove zemlje ljubi, kad odrasteš, voljeni moj sine. Još se sjećam oni riči što mi uvijek priča čača. Nemoj sine nikud ići, tvoje kamen, maslina i drača. Nek te rani korak kruha, kapja vina, zrno soli. Nek ti kući bude stina, al Hrvatsku sine voli. Nek ti kući bude stina, al Hrvatsku sine voli. Hvala vam lijepa. Evo, prije nego što Djako nastavi dalje sa ovako ne samo laganim baladama, imaju zaista sjajan repertoar od slavonskih, zagorskih, ličkih pa do dalmatinskih, lijepih, klapskih. Sve dečki pjevaju i očekujem uskoro da dođete i od dole iz Bosne i Hercegovine. Znaju dečki repertoar. Očekujem vas onda ovdje ispred pozornice da se malo rasplešete i dobro zabavite. Prije toga
Dame i gospodo, dozvolite mi još samo nekoliko minuta. Naravno, cijelu ovu manifestaciju i ovo natjecanje pomogli su, kao što je rekao gospodin Željko Batarilo na početku, mnoge institucije, pa je sasvim u redu da im se i prigodno zahvalimo. Tako da, evo, iskoristit ćemo ovu priliku na kraju ovog samog našeg službenog dijela da podijelimo i određena priznanja i zahvale pokroviteljima. Za početak krenut ćemo sa državnim uredom. Zamolit ću predstavnika državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske da dođe ovdje do pozornice. Gospodin Milan Bošnjak će preuzeti, jel to je? Je. Preuzet će priznanje. Još jednom hvala lijepa što ste podržali 3. Hrvatske svjetske igre. Molim vas jedan aplauz, zaslužili su, zaista su puno pomogli. Zahvala ide također i gradu Zagrebu. Molit ću predstavnika grada Zagreba da dođe ovdje do nas na pozornicu. Ne znam je li gospodin... Zamolit ću predstavnika grada Zagreba da dođe ovdje do nas na pozornicu. Gospodin Milić, jel? Evo ga. Hvala lijepa. Grad Zagreb pokazao se kao sjajan domaćin, a veliki doprinos u organizaciji i predstavljanju u stvari ovih igara dala je turistička zajednica grada Zagreba, pa ću zamoliti predstavnika turističke zajednice grada Zagreba da također dođe po svoje priznanje ovdje na pozornicu. Gospodin Raša, jel tu negdje? Ako nije ovdje, onda ćemo mu uručiti naknadno. Priznanje ide i Hrvatskoj matici iseljenika. Gospođa Ivana Rora će preuzeti u ime Hrvatske matice iseljenika. Evo, čestitke još jedanput, također sjajan posao odrađen u dijelu organizacije, pripreme. Hvala lijepa. Priznanje ide i Hrvatskom olimpijskom odboru. Molim predstavnika Hrvatskog olimpijskog odbora također da dođe na pozornicu, ako je ovdje. Evo, Ivana će preuzeti za HO. A u cijeloj ovoj priči lavovski dio posla odradili su, dame i gospodo, volonteri. Molim jedan veliki aplauz za brojne volontere koji su nesebično darovali svoje vrijeme. Zamolit ću Izabelu Baketarić. Izabela Baketarić, je li tu negdje ovdje? Izabela? Mislav Matešić je ovdje? Jer Mislav ovdje? Je, molit ću Mislava da dođe onda ovdje na pozornicu. Mislav, jel tu Mislav? Gdje je Mislav? Evo ga, stiže Mislav u ime volontera, preuzet će ovo lijepo priznanje. Ajmo. Jako je nestrpljiv. Jeste se dogovorili ko će na kraju preuzeti? Izabela je došla. Izabela. Veliki aplauz, Izabela. Sudeći po aplauzu večeras zvijezda. Izabela, hvala i tebi i hvala cijeloj vašoj ekipi na volonterskom radu. Čestitamo. Pa jeste, evo, rekao bi par riječi. Danas smo djelovali humanitarno u jednoj utakmici humanih zvijezda i evo nas ekipe. Pokušavamo u ovom našem projektu, kao što sam rekao, kakav je on plemenit od samog početka, djelovati plemenito. Tako da evo u tom smislu želim evo samo to spomenuti. Hvala volonterima na poslu. I mogu samo što se tiče podjele i ovih medalja reći da ja mislim da gotovo i nema natjecatelj koji nije dobio medalju.
ali pozivam sada još i natjecatelje koji su ovdje u dvorani u plivanju, koji nisu dobili medalju, da će evo dobiti i oni medalju, iako su osvojili 8., 9. ili već koje mjesto, i njima ćemo uručiti medalju. A ukoliko je neko u dvorani ko doista oko vrata nema medalju, dobit će medalju koju će mu evo organizator dati za uspomenu. Hvala lijepa Željku. Meni preostaje samo, Željko, vidimo se za 4 godine, jel tako? Ponovo, 3 godine. Kako veli gospodin Bandić, za 3, držimo se njegova obećanja kao uzoritoga pravoga gradonačelnika. Spominjao je negdje, čini mi se, brojku 12 dana, pa ga držimo za riječ. Naše je, kao što je rekao, samo da dođemo. Dao Bog, evo tu je i Državni ured za Hrvate izvan Republike Hrvatske. Dao Bog da svi ovi naši natjecatelji više nikada ne plate nikakvu kotizaciju, niti ništa drugo, nego da dođu i da sve skrbi o njima država i grad Zagreb ili već koji domaćin. Hvala lijepa. Želimo vam još jednom hvala na vašem dolasku. Želimo vam sretan put do vaših domovina i želimo vam da se večeras lijepo ovdje zabavite. Ma još imam jedan dodatak koji nije nimalo namjeran na kraju, nego upravo šlag na kraju, a to su mediji kojima sam već spominjao ogroman doprinos, a jedna ekipa koja nas prati od samoga početka, koji su tako zdušno nas pokrili i na više jezika, razgovarali su sa našim natjecateljima koji god oni jezik govore, to je ekipa Glasa Hrvatske, pa molim jedan veliki za njih pljesak. Doista su oni na jedan određen način naša vrata u svijet, sve ono što su načinili, pa evo stoga molim da uz ove medalje plivača i svih vas koji niste bili u mogućnosti osvojiti medalju, dobit ćete medalju za sudjelovanje, a evo molim predstavnicu Glasa Hrvatske, našega glasa, Glasa Hrvatskih svjetskih igara, također dođe da uručimo mu zahvalnicu. Evo stiže i priznanje i zahvalnica. Samo neka dođe ovdje na središnji dio pozornice. Evo, za fotografiju. Evo, Glas Hrvatske, ova krasna ekipa koja nas pratila po svim terenima, posvuda, na Facebooku, na web stranicama, doista jedna prava družina s kojima smo bili, ne jedan stvarno prekrasan tip, pa evo stvarno želim. Hvala lijepa. Hvala. Dame i gospodo, nadam se da smo bili dobri domaćini. Večeras uživajte. Reci. Treći put. Još imam nešto. Imamo naše goste koji su došli iz Australije. Oni su uvijek onako originalni i ovdje su bili prava atrakcija i po svojoj organiziranosti i od njih puno možemo naučiti kako i na koji način se dobro nešto organizira. Pa evo pozivam našega Antu koji ima ovdje jedan dar koji će uručiti predstavnicima grada Zagreba, a tu je, čini mi se, iz grada Innsbrucka i oni žele dati jedan poklon, jednu knjigu gradu Zagrebu, pa evo tako malo da završimo ovaj ceremonijalni, protokolarni dio. Ja sam dužan još samo na kraju također spomenuti jedan mali detalj. Evo dok se dodjeljuju ovdje nagrade, a to je da je... Evo prvo vas. Hvala, samo da u ime tima Australije zahvalim gospodinu Bandiću, dakle gradonačelniku grada Zagreba, što nas je ugostio, i imamo ovdje jednu nogometnu loptu, ali ne nogometnu loptu sa kojom smo mi ovih dana igrali, to je u stvari australska nogometna lopta. Prema tome ja bih zamolio gospodina Bandića ako može doći ovdje, ako ne, on predstavnika jednoga, tako da mu mogu uručiti i da može staviti u svoj ured ako je tu prisutan, ako ne, može mu gospodin Batarilo uručiti. Isto tako, dvije osobe koje su po meni bile zaslužne da se tim Australije zaista osjećao ugodno ovdje u Zagrebu. To je gospodin Batarilo, dakle Željko Batarilo, ravnatelj koji
koji stoji sa desne strane ovdje do mene, pa mu ja uručujem jednu zastavicu, dakle, tima Australije koju smo mi pripremili upravo za Hrvatske svjetske igre u Zagrebu. Isto tako jednu malu knjigu, suvenir knjigu u kojoj su sva imena, odnosno slike svih natjecatelja iz Australije. A isto tako jedan mali dar, dakle jednu majicu u kojoj smo mi nastupili, dakle veterani u nogometu i sa potpisima većine nogometaša, odnosno oni koji su sudjelovali ovdje na Hrvatskim svjetskim igrama. Zamolio bih isto tako još jednu osobu koja je tu među nama i mislim da ćete se složiti da je najzaslužnija za dobar uspjeh Hrvatskih svjetskih igara, to je Zoran Lucić, kojega znamo, koji je bio sa nama u naselju Stjepan Radić, pa bi zamolio gospodina Lucića, Zoran Lucić, ako može doći ovdje. Dakle, još jednom velika im hvala. Hvala lijepa. Evo zajedničko fotografiranje. Rekli su mi samo da se evo zahvalim i gospođi Ljubici Mutić koja je donirala knjige od njenog supruga Borisa Mutića, poznatog hrvatskog sportskog novinara. Knjiga se zove Hrvatski sportaši na zimskim olimpijskim igrama i svaka zemlja sudionik ovih Hrvatskih svjetskih igara dobila je po jedan primjerak ove lijepe knjige, dakle Hrvatski sportaši na zimskim olimpijskim igrama. To je to, dame, gospodin Željko, mogu ja konačno odjaviti? Mogu ja? Dame i gospodo, molim vas sada jedan veliki aplauz, dalje mikrofone predajem tamburaškom sastavu Djako, imaju sjajan repertoar i očekujem da se sad dobro zabavite, opustite, zaslužili ste to i dobro se večeras ovdje naplešete u Green Goldu. Hvala vam lijepa. Hvala lijepo, evo ako možemo i mi još nešto samo kratko nadodati, želimo vas sve pozdraviti u ime tamburačkog sastava Djako. Naravno, svim sportašicama i sportašima, pobjednicima želimo čestitati na njihovim medaljama, ali prije svega želimo svima vama čestitati na sudjelovanju na ovim divnim Hrvatskim svjetskim igrama i neka potraje i dalje ova tradicija. Uživajte u ovom sportskom duhu i u srcu hrvatskom koje među vama kuca. A sada, dame i gospodo, vrijeme je za zabavu u Green Goldu, uz tamburaše Djako, a ide ova pjesma! Da, nije ljubavi, da nije ljubavi. Ajmo! Da, nije ljubavi, ne bi si da bilo. Ni mene, ni tebe, ni mene, ni tebe. Ni mene, ni tebe, moja bajna lilo. Noćas mi se snilo, noćas mi se snilo, moja bajna lilo. Da je tvoje dilo, da je tvoje dilo. Da je tvoje dilo, kraj mojega bilo. Opa! A tako sada molimo sve pobjednike koji su osvojili nekakve medalje, a naravno ima tu lijepih medalja, vidimo oko vrata da se sjaje razne boje i to je lijepo vidjeti. Slobodno dođite svi malo bliže, zaplešite i zapjevajte sa nama, nemojte se stiditi nego uživajte u ovoj večeri. Ajmo sad fešta! Večeras je naša fešta, večeras se vino pije, nek se igra, nek se piva. Jer ko ne piva taj za feštu nije.
Večeras je naša fešta, večeras se vino pije, nek se igra, nek se piva, Zaplešimo! jer ko ne piva taj za feštu nije. Svako isto svoju feštu ima, svako isto ima svoj dan, a fešta draga je svima, jer tu se piva po cijeli dan. A mi volimo feštu i ribu od staroga dolje, večeras je naša fešta, nek se daleko čuje. Večeras je naša fešta, večeras se vino pije, nek se igra, nek se piva, jer ko ne piva taj za feštu nije. Večeras je naša fešta, večeras se vino